Moć plamena, upalite svijeću i privucite ljubav, zdravlje i novac. Kada smo sami ili usamljeni, njezin nas plamen može povezati sa milijunima ljudi koji u istom trenutku sjede pored plamena svijeće. Kada osjećamo tugu ili žaljenje zbog krivo izgovorenih riječi ili nečega što nismo izrekli, možemo upaliti svijeću i preko njezina plamena u mislima poslati poruku osobi kojoj nešto želimo prenijeti. Paljenjem svijeće uvijek u isto vrijeme možemo se povezati s prijateljima ili rođacima na drugom kontinentu ili provesti nekoliko trenutaka dok gledamo u plamen razmjeni dobrih želja i ljubavi. Lojanice, pa kasnije voštane svijeće, hiljadama godina bile su obožavane. U Egiptu i na Kreti oko 300.000 godina prije Krista lojanice su se palile u čast bogova. U ranoj kršćanskoj tradiciji voštanice su označavale odanost djevici Mariji, a i danas ih palimo iz sličnih razloga. Među ostalima i zato što nas svjetlo odbrani od zla. Danas se rituali paljenja svijeća koriste kao dio magičnih i spiritualnih obreda. S razvojem tehnologije i svijeće su postale raznolike, pa možemo birati one u boji, sa mirisom mente, dodatkom eteričnog ulja koja plamenu daje posebnu magiju, pa i u različitim oblicima. No posebnu atmosferu, magiju i čaroliju možete ostvariti i običnom svijećom od bijelog voska, koja je simbol jednostavnosti, istine i čistoće. Iskoristite tu ljepotu u svakodnevnim situacijama. Ako vam je važno postići ugodnu atmosferu za važan porodični razgovor, te podići razinu komunikacije tako da ima manje nerazumijevanja i povišenih tonova, jednostavno upalite svijeću na stolu oko kojeg se sakuplja porodica. Njezin plamen obično čini da se u razgovoru koriste tiši tonovi, da su sagovornici mirniji i tolerantniji jedni prema drugima. Šta više, ako želite svima za stolom, dajte podjednaku priliku da iskažu argumente i mišljenja, iskoristite svijeću kao sat. Ljudi su svakodnevno u međusobnoj komunikaciji mjerili vrijeme tako da bi svijeću zarezivali na nekoliko odjeljaka, pa bi svaki sagovornik imao vremena dok njegov dio svijeće ne dogori. Svijeće su jedan od nezaobilaznih alata ako želite sačuvati romantiku te povratiti osjećaj zajedništva i međusobnog povjerenja u vezi. Obrok koji pojedete uz svjetlo svijeće je poseban. Ako sa svojim partnerom održite praksu da barem jednom u dvije sedmice večerate u svijeću, to će bez sumnje pomoći da razvijete skladnu i lijepu vezu. Prvi magični rituali u kojima se koristi svjetlo svijeće bilježe se kod Egipćana otprilike u 3. stoljeću prije Krista, kada su se one koristile da pokrenu kreativne snove. Tada se to nazivalo sanjanjem istine. Čovjek se povlačio u mračnu pećinu koja je imala jedini izlaz prema jugu i tu bi u polumraku gledao u plamen svijeće. Zatim bi čekao da se u njemu ne prepozna božanstvo. Tada bi spavao i vjerovalo se da će mu Bog ili Božica u snu dati odgovore na pitanje ili problem za koji je tražio rješenje. Danas bi se taj ritual mogao poistovjetiti sa ritualom paljenja svijeća u prostoru u kojem čovjek želi meditirati. Iako je prvenstveno cilj stvaranje posebne atmosfere, a kod nekih i čarolije, mnogi će i danas reći da je plamen svijeće ono što nam omogućava da se povežemo s nekim višim unutarnjim znanjem i mudrošću. Narodna historija bilježi ritual prizivanja ljubavi. Djevojke su svojedobno provlačile iz prepletane igle kroz vrh zapaljene svijeće uz bajalicu kojom su prizivale da mladić kojeg su odabrale nema mira dok se njegovo srce ne spoji s njihovim.
Tada bi čekali da svijeća dogori do mjesta u kojem su i igle ubodene i ako bi ostali isprepletene, smatralo se da će njihov ljubavnik doći. Alternativa tom tumačenju bilo je ono da dvije igle označavaju dva mladića, te da djevojka treba izabrati onoga čija je igla ostala na mjestu. Kad svijeća dogori do mjesta na kojem su pričvršćene, njegova je ljubav postojanija. Ritual sa iglama koristi se i kada su se ljudi htjeli osloboditi nekih negativnih navika, razočarenja ili tuge. Igle se provlače oko 2,5 cm u svijeću, uz bajalicu u kojoj se prizivalo da spali negativne navike ili tugu koja nas muči. Tada je trebalo da se ostavi svijeća da dogori do mjesta gdje je igla, te pusti da ona padne na tanjirić na kojem se svijeća nalazi, nakon čega je plamen trebao spaliti mali komadić crvene vune. Gori tugu i nevoljo. Riječi su kojima možete ispratiti tugu, na primjer. Tada iglom treba prihvatiti mali komadić voska koji je pao na tanjirić i brzo ga spaliti da nestane. Na kraju na komadiću čistog papira ispišite svoje sljedeće korake u životu, oslobođeni od ružne navike ili tuge. U međuvremenu pustite svijeću da dogori do kraja. Pročistite prostor u kojem živite. Svijeća i danas ima posebnu snagu i može se koristiti u ritualima kojima želimo pročistiti prostor u kojem živimo i radimo, te potaknuti pozitivne promjene u poslu i ljubavi. Pritom možete koristiti svijeće u boji koje nose i određenu simboliku. Na primjer, žuta predstavlja sunce koje donosi energiju i plodnost u vaš život, dok će ružičasta pokrenuti određene promjene, dobre prijateljske odnose ili imovinu. Odlučite se za bijelu svijeću ako ste spremni za nove početke, a sivu ako želite ostvariti skrivene želje. Ne zaboravite i na mirisne svijeće koje mogu pročišćavati, umiriti ili razbuditi. Plamen ih je približio suncu i plodnosti. Dijete koje poželi želju i snažno puhne u svijećicu na rođendanskoj torti na poseban je način povezano s bogatom historijom i mitologijom ranijih naroda koji su palili lojanice da osvijetle mračnu pećinu ili da im osvijetle put. Plamen svijeće povezuje nas kroz vijekove sa seljacima i zemljoradnicima koji su nosili plamen svijeće u procesima tokom različitih sjetvenih ili žetvenih festivala kroz polja, prizivajući snagu Boga Sunca, od koga su tražili da osigura plodnost ljudima, životinjama i zemlji. Plamen svijeće povezuje nas sa brižnim ženama koje su nekada uz plamen svijeće satima sjedle uz bolesnu djecu ili umiruće rođake, u nadi da će vatra osnažiti bolesnoga, a umirućoj duši osvijetliti put. Kad svijeća dogori ili kada izgasimo njezin plamen, više nećemo osjećati njezinu toplinu i neće osvjetljavati prostoriju u kojoj sjedimo, ali njezin sjaj ne nestaje. Osjećamo da nas je obasjala ljubavlju, toplinom i ljekovitom energijom. I onaj ko gleda plamen u nekoj tugi, bolu ili strahu, osjetit će olakšanje. Autor Marijana Matković, 24sata.hr, obrada 3dimenzija.com.